Više od 50 pari kobasica s domaćinstava diljem Slavonije i Baranje, pa čak i susjedne Srbije, našlo se u subotu navečer na 18. po redu Grabovačkoj kobasijadi, manifestaciji koja raste iz godine u godinu. Puno mi je srce, jer toliko smo napredovali ne samo u masi uzoraka koje degustiramo danas, nego u kvaliteti proizvoda koje smo postigli kroz ove 18 godina. Mi imamo ovdje natjecatelja iz Osijeka, iz Slavonskog Broda, iz Čeminca, iz Kneževe Vinograda, iz Bilja normalno najviše naših domaćih Grabovčana. Kobasijada se ne slučajno svake godine održava oko blagdana Sveta Tri Kralja. Jedna ideja je potekla iz Krašića. Kad su nam došli ljudi prije 18 godina i ponudili neku da dođemo u goste kao prognanici i oni održavaju na Tri Kralja svoju kobasijadu. I mi smo to uzvratili njima. I tako smo mi to krenuli uvijek, do prije dvije godine unazad bilo je uvijek na Tri Kralja. Međutim, često je to radni dan, pa je natjecanje prebačeno na subotu, što je rezultiralo s više prijava. Nitko od natjecatelja nema ni najmanje sumnje kako je upravo njegova kobasica u samom vrhu, ali druženje je ipak najvažnije. Od prve kobasijade svake godine sam ovdje. Jel pala koja prva nagrada? Nije prva, ali bila je druga. Bile su dvije druge i ja sam zadovoljan. Nagrada nije ni bitna, bitno učestvovanje i bitno ovo druženje da se održava ova tradicija. A kobasa je prva liga sigurno. Prava stvar. Znači, ne vraćate se s prvom nagradom kući ili? Pa ne mora biti nagrada, ali ga bude to među dobrima, ne? Sigurno je dobro. Ovo mi je drugi puta da se takmičim. Prvi puta sam drugo mjesto osvojio. Zadovoljan sam sa svime, uglavnom sve u redu. Ove godine pucate na prvo ili? Pa, vidjet ćemo, uglavnom drugo, možda drugo. Ja sam rekao da je moja kobasica prvo, ali ne vjerujem, vidjet ćemo. Kako je tek početak siječnja, većina kobasica još uvijek je svježa, pa se na Grabovačkoj kobasijadi prije testiranja sve one kuhaju otprilike 8 do 10 minuta. Zato što su kolinja u Baranji uglavnom u toku 12. mjeseca i one su jednostavno još, što bi mi rekli, sirove, nisu fermentirane. Znači, vidjet ćete razliku ovdje iz priloženih uzoraka, ima svakakih kobasica, neko malo više dimi, neko ima više vremena do sada, nečija kobasica je stara mjesec dana, nečija je tek možda 5-6 dana. Tako da smo se mi već od početka naše kobasijade odlučili za to da, s obzirom da to organiziramo u vrijeme Tri Kralja, od prve godine kako smo počeli, a danas je 18. znači punoljetni smo, da ih kuhamo. Mogu li oni tim kuhanjem izgubiti nešto od svoje originalnosti? Ne. One će kuhanjem upravo dobiti suprotno, dobit će na punoći okusa, dobit će na nečemu što se po nama u ovo vrijeme, znači nakon 20-ak dana, 15-ak, 30-ak, kako, kobasica ne može fermentirati, ne može se rezati sirova i ona dobija na svom okusu upravo kuhanjem. Žiri nije imao ni malo lagan zadatak. Kušati više od 50 kobasica u tako kratko vrijeme fizički je iznimno zahtjevno, a posao dodatno otežava ocjenjivanje, jer pobjednika često presuđuju nijanse. A gleda se nekoliko parametara. Komisija ima zadatak da na osnovu općeg dojma, izgleda kobasice, mirisa, okusa, konzistentnosti, boje, znači imamo 4 određena parametra na kojima oni daju svoje ocjene. Ocjene su od 1 do 10. Znači na osnovu 4 kriterija koje ocjenjuju, bodovi se zbrajaju, oni ne znaju čija je koja kobasica, one su šifrirane. Što je jamstvo da će uistinu najbolja odnijeti pobjedu. Grabovačka kobasijada na neki način uvertira u sve ono što slijedi, jer kobasica je predjelo baranjskog jelovnika. Kobasica je, rekao bih ja ovako, kao i moji prijatelji koji rade sa mnom na kolinjima, to je tako jedan proizvod gdje se može ovako staviti nekakav nekvalitetniji materijal, rekli bi mi. Ali zašto nekvalitetniji? Može se malo više masnoće, malo manje masnoće, ide meso od obrezaka, plečki, ne znam ovo ono. Međutim, u baranjski kulen isključivo ide meso od buta i od krmenadle, pomiješano sa tvrdom masnoćom. Znači tu nema improvizacije,
nema nikakvih nus ubacivanja nekakvih sporednih tvari, zato je baranjski kulen zakon. Osim toga, u baranjski kulen ide naša baranjska paprika. To je ono što je najvažnije kod kulena, znači kvalitetno meso domaće svinje uzgojene u svinjcima kod naših ljudi u selu i naša baranjska paprika. To je nešto što je najvažnije. Hoćete reći da s kobasicom ovdje u Baranji nije takva situacija, je li? Jeste, takva je, ali kažem, ipak je kulen kralj za kobasicu. Kobasica je nešto ovako sa strane. Ona je kvalitetna, vrhunska. Nema je takve, ja bih rekao, kad gledamo sada ove kobasice što se nalaze u našim trgovačkim centrima, to su kobasice napravljene od industrijskih svinja koje nemaju jednostavno takvu kvalitetu mesa kao što imaju naše domaće svinje. Znači, naša kobasica baranjska je daleko, daleko iznad svih tih industrijskih proizvoda. Kobasica je, eto, nakon 45 dana, 50 dana fermentacije gotov proizvod. Znači, on daleko brže dospjeva za probu i za konzumiranje. Kulen je nešto drugo. Njemu treba minimalno 5-6 mjeseci. Tu je jako puno truda. Ja osobno znam iz svog iskustva, ali ih radim svake godine, ne puno, samo za svoje prijatelje, za svoje osobne, ovako, zato što to volim. To je jedan posao koji zahtjeva jako puno truda. Vi morate stalno taj kulen gledati, premještati ga, ovisno o vanjskim uvjetima. Mi nemamo prostore gdje su hladnjače, temperature, vlaga. Znači, mi zasnivamo našu proizvodnju na tradiciji u nekim objektima koji su bili izgrađeni prije 50-100 godina. Znači, u tim kućama od zemlje, od cigli koje su se pravile, znači, to su upravo klimatski uvjeti gdje taj proizvod može dugo vremena biti, a da nije podložan niskim ili previsokim temperaturama, jer nekad ljudi pogriješe, misle da je dobro hladno vrijeme, pa im se smrzne kulen, recimo na tavanu ili negdje. Kulen se ne smije smrznuti. On kad se smrzne, on je jednostavno zamrznut, on ništa se ne događa kod njega. Znači, on mora imati određenu temperaturu dozrijevanja, određeno strujenje zraka, znači prozračnost i određenu vlagu. Nakon 5-6 mjeseci takvog čuvanja uz određene plemenite pljesni, on dolazi do onog konačnog proizvoda. A kobasica je nakon mjesec i pol, dva spremna za potrošnju. Dobro, nekako brže stigne na stol, možda je baš zato bolje. Tako je, tako je. Pa zato su ljudi, pa stari ljudi su bili pametni, oni su sve znali. Znači, idemo sa kobasicom, pa dođe kulenova seka, pa dođe kulen. U međuvremenu je tu i slanina, a nakon toga dolazi kraljica, nakon godinu, dvije, dolazi šunka baranjska. O baranjskoj šunci se jako malo priča u zadnje vrijeme. Svi nešto preferiraju nekakve pršute. Za nas je to nepoznanica. Mi kad narežemo našu baranjsku šunku, koja normalno mora imati onu zaštitnu slaninu oko sebe, koja se topi u ustima, koja nije suha, koja nije, ne znam, na vjetru, na buri, ovo ono, ona je odimljena, ona je dobro usoljena i spremljena u adekvatne prostore. Nakon godinu dana ili dvije godine, kad vi tu šunku narežete, ona se sama topi, ne morate ni žvakat, zato naši stari ljudi koji nisu ni imali zube su volili bolje šunku nego pršut. Nadamo se samo da će stručni žiri imati snage za degustaciju svih tih baranjskih delicija.